Branko Banjević, rođen 1933. godine, istaknuti crnogorski pjesnik, urednik, književni kritičar i antologičar. Preminuo je 13. oktobra 2022. godine. Molim vas da minutom ćutanja odamo počast preminulom Branku Banjeviću. Slava mu. Ovo je naša porodična kuća, Tomaševa kula. Ovdje se svi moji preci rodili. Ovo je kuća moga djetinjstva. Moje djetinjstvo je bilo vrlo lijepo i vrlo teško. Vrlo opasno na neki način. To je ratno djetinjstvo, to je djetinjstvo provedeno u prirodi, djetinjstvo provedeno sa prijateljima, ali djetinjstvo je provedeno među neprijateljima. Ja pamtim te ljude, te mladiće, to su antički heroji bili. Nesebično su išli, jurišali, ginuli, s radošću i da spasi drug i da zaštiti i sa nekim uvjerenjem da će sutra, posle njihove smrti ili borbe njihove biti dobro za sve ljude. Svako poštovanje ti ljudi zaslužuju i uspomenu na te ljude treba gajiti. Konačno, Crna Gora je opstala, taj sistem je opstao i to je najveći fakat na koji danas treba da računamo i koji objašnjava naš postanak i naš ostanak i opstanak. Crnogorci nijesu mali narod. Crnogorci jesu malobrojan, zahvaljujući istorijskim okolnostima, ali Crnogorce pokazuju kao velika tradicija, velika etička, jezička i moralna kultura koja je mogla da se iskaže takvim genijalnim dijelom kao što je Njegoševo. Njegoš zaista sve sintetiše, Njegoš je apsolut poetski, a Njegoš je apsolut crnogorski, jer on je na neki način Crna Gora je neuništiva, jer ima Njegoša. Ništa se ne može izgubiti. Ima Njegoša, ima jezik svoj. Taj jezik je u Njegošu. Svi slojevi su u Njegošu. U svemu što je stvorila crnogorska kultura živi taj moralni sistem. Kao osnovna karakteristika crnogorskog čovjeka, crnogorske istorije i svih naših vrijednosti. Slobodna, suverena, demokratska, samosvjesna Crna Gora ne ugrožava nikoga. Nesuverena, provincijska, ubogaljena Crna Gora ugrožava i sebe i druge. Crna Gora ne smije da bude stranački zagrižena, da gleda na partitokratski sistem, to se kaže danas moderno, naravno ne treba biti omogućavati ljudima koji će da ruše Crnu Goru. Da mogu da je ruše legalno. Treba tražiti to što ljude spaja. Treba tražiti te vrijednosti koje prevazilaze suprotnosti u vremenu, koje održavaju svijet. A tih vrijednosti ima u svakoj generaciji, u svakom narodu, u svakoj religiji. I to ljude spaja. Mi smo svi jedno, mi smo svi prolazni. Ali sve ono što vrijedi, ljudsko, nadživi čovjek. Pas. Jedan pas kruži oko moje glave. U moju glavu pas njušku uvlači. Pseća dlaka raste iz sunca, iz trave. Danas je pas
od zvijezde jači. Po nebu samo trag pasjeg koraka. Pas kroz amenjuši cijelog avgusta. Mjesto mjesečine i sunčevog zraka psjeća sjenka pada u riječ, u usta. Pas je puteve u tor saćerao. Za psom se kreću neka sunca žuta. Pas je nogama na zvijezdu stao i pazi da put kud ne skrene s puta. I moja se riječ u pašče pretvara. Pas i mene kao drugu stoku čuva. Pseća njuška zemlju i nebo otvara. Samo pas. Pas i poneka muva. Današnju komemoraciju organizuje Matica Crnogorska sa institucijama u kojima je Branko Banjević ostavio značajan trag. Crnogorsko društvo nezavisnih književnika, Crnogorski PEN centar i Fakultet za crnogorski jezik i književnost. Na komemoraciji će govoriti Dragan Radulović, predsjednik Matice Crnogorske, Nela Savković-Vukčević, kulturološkinja i Novica Samardžić, urednik i publicista. Poštovani skupe, uvažena porodice Banjević, okupili smo se danas da se još jednom, ali sigurno ne i posljednji put, sjetimo Branka Banjevića, svega što nam je značio i zbog čega će nam nedostajati. Pogotovo ljudima koji su imali privilegiju ličnog poznanstva i prijateljevanja s njim. Njegovom smrću na gubitku su sve organizacije i institucije kulture kojima je stalo do crnogorskog nacionalnog i kulturnog identiteta, ostali smo bez čvrstog oslonca i pouzdanog prijatelja. Branko Banjević je rođen 1933. godine u Pješivcima. Svoj radni vijek proveo je u Crnoj Gori i u njoj se kreativno ostvario. Osnovnu školu pohađao je na Bogetićima, a gimnaziju u Nikšiću i Cetinju. Diplomirao je na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Nakon studija, po povratku u Crnu Goru, radio je kao novinar i profesor gimnazije u Nikšiću. Od 1964. godine živio je u Titogradu, gdje je radio kao urednik, glavni i odgovorni urednik i direktor izdavačke djelatnosti u Grafičkom zavodu i Pobjedi. Jedan je od osnivača Crnogorskog PEN centra, osnivač je i prvi predsjednik Crnogorskog društva nezavisnih književnika, bio je predsjednik Savjeta za standardizaciju crnogorskog jezika, a značajan je njegov doprinos tokom obnove crnogorske državnosti radom u inicijativnom odboru pokreta za nezavisnu Crnu Goru. Jer kako je često govorio, narod bez jezika i države je narod bez lica. Bio je predsjednik Matice Crnogorske u dva mandata, čiji je član od osnivanja. Preminuo je u svom domu, okružen ljubavlju i pažnjom svojih najmilijih 2022. godine u Podgorici. Branko Banjević je objavio sljedeće knjige poezije: Napuklo sunce 1966. Gavran hrani Crnu Goru 1972. Tice ili jama 78. Glasovi poema 1993. Balšine pjesme 1998. Glasovi dramska poema 2018. Glasovi izabrana poezija 2002. Za svoje književno stvaralaštvo i društveni angažman dobio je mnoge nagrade i priznanja, među kojima se posebno izdvajaju nagrada Oslobođenje Titograda 19. decembar,
književna nagrada Božo Bulatović 2020. 13. julska nagrada za koncepciju i uređivanje biblioteke Luča 1970. i orden crnogorske zastave prvog stepena 2021. godine. U crnogorskoj književnosti je stekao svoje mjesto i neporecivi ugled ne samo izuzetnom poezijom, nego i eseističkim radovima o književnim velikanima minulih vremena. Njegovi priređivački tekstovi, predgovori i uvodne studije primjer su valjanog razumijevanja i kritičkog odnosa prema tradiciji, snažan doprinos istoriji crnogorske književnosti i kulture, istančanim osjećajem za bitno i preciznom pojmovnom artikulacijom iz riznice crnogorske književne prošlosti izdvajao je ono što je nezaobilazno i što predstavlja kamen temeljac svakog savremenog pregalaštva u toj oblasti duha. Već u njegovoj prvoj knjizi Napuklo sunce, kritika i čitaoci uočili su da je riječ o pjesniku koji je u neprekidnom dijalogu kako sa tradicijom, tako i sa savremenim postignućima u poeziji. Tako je bilo do njegove posljednje objavljene knjige Dramske poeme Glasovi, u kojoj se polifono iz različitih perspektiva osvjetljava egzistencijalna avantura čovjeka i njegov napor da stvaralački razumije sebe i svijet. U toj knjizi će pažljiviji čitalac razabrati odjek ljudskog javljanja i usklik dobrodošlice, ali i pritajeni huk hajke i jezivi zvuk kamena pod nogama onih koji gone. Poema tka neugaslu priču o čovjeku i njegovoj sudbini među ljudima u svijetu, a ili u samoći kada sebe propituje i svojim dijelom odgovara. U svojoj poeziji Banjević je ispisivao traganje za vrijednostima koje u jeziku i moralu, junaštvu i podvigu sačinjavaju život Crne Gore i crnogorskog čovjeka. Činio je to svjestan da su trenuci slave i nadahnuća rijetki i da se rađaju u vremenu najtežih izazova, kada se svjetovi dijele, a duša bez straha posmatra ponore tame i ništavila, dok nasuprot toj tami ne postoji ništa drugo osim duha i moralne čvrstine. Njegova poezija čovjeka oslobađa lažnog sjaja i banalnosti epohe, lišava ga privida i samoobmane i nastoji ga ohrabriti da izdrži na mjestu najčistije strave i zvjezdanog obasjanja, a za Branka Banjevića to je mjesto gdje u jeziku, slobodi i moralu pjesnički stanuje čovjek. Do kraja odan svojim najličnijim uzorima, Petru I., Njegošu, Zogoviću, Mirku Banjeviću, jer bez iskustva njihove poezije, proživljenog, promišljenog i kritički ugrađenog u vlastiti stih, nemoguće je bilo pjesniku ostvariti autentičnost izraza i veličanstvenost poetske metafore. U toj borbi, u toj duhovnoj napetosti, koja često umije biti neizdrživa, samo je najdarovitijim pjesnicima dato da istrajavaju i postoje. To je istovremeno duhovna pozicija koja pročišćava, zbog toga je Banjevićev stih čist, iskaz jasan, a saznanje obuhvatno i sažimajuće, često i nemilosrdno. Nije on pjesnik koji laska čitaocima. Njegova poezija zahtijeva posvećenost i trud. Neizvjestan je ishod čitalačke avanture,
ali je autorova ruka podrške uvijek pružena. Branko Banjević je bio čovjek bogate erudicije iz različitih oblasti duha i čovjek nevjerovatnog pamćenja. Kogod je imao privilegiju da ga pobliže upozna, mogao se osvjedočiti koliko je stihova znao i darivao svojim prijateljima. Znao ih je na pamet i govorio ubjedljivo i izražajno, ali ih nije učio da bi ih znao na pamet. Hiljade i hiljade njih. Jednom pročitani, oni su postajali sastavni dio njegovog bića, najintimnije iskustvo pjesničkog postojanja. Zbog toga je čuvao sebe loše književnosti, slabih stihova i bijedne proze. On je znao da dobra književnost oplemenjuje i hrabri čovjeka u njegovoj slobodi i dostojanstvu, a loša ga truje i ponižava. Između vjere u oplemenjujuću moć poezije i čvrstog pouzdanja da je čovjek u društvu sposoban da načini korak naprijed u pravom smjeru i da se odupre silama rastakanja i ništavila, u životu Branka Banjevića nije bilo razlike. On je dosljedno živio ono što misli i stvara za njega, između biti čovjek i biti pjesnik nije bilo nesaglasja. Upravo zbog toga u poeziji i životu pravio je jasnu i nepropusnu granicu koja dijeli ljude od fukare. Smatrao je to jedinom granicom do koje treba držati, jer kada se ona uruši, svijet ostaje bez uporišta i nestaje u ništavilu. Nekoliko puta je svjedočio toj opasnosti. Od ranog djetinjstva do zrelih godina. Vidio je s kojom lakoćom čovjek odustaje od sebe i podliježe mehanizmima moći koji ga pretvaraju u obezljuđenu masu. A opet, vidio je ljude koji ostaju ljudi bez obzira na silinu i bahatost moći koja je naspram njih. U tome iskustvu valja tragati za motivacijom njegovog društvenog angažmana. Pjesnički osjetljiv na nepravdu koja se čini čovjeku, uvijek je u javnosti hrabro reagovao sa visokih moralnih i političkih stajališta. Jasno je prepoznavao opasnosti koje se otvaraju pred društvom i bio glas upozorenja i otpora. Svojom intuicijom, iskustvom i obrazovanjem lako je prozirao političke podvale koje se nameću crnogorskom narodu i apelovao da nipošto ne nasjeda na njih. Jer mnoge staze koje mu se nude kao sigurni putevi u stvari su zasjede, kako glasi jedan njegov stih. Za nas u Matici Crnogorskoj Branko Banjević je jedan od osnivača i dugogodišnji predsjednik. Čovjek u čije smo znanje uvijek mogli imati povjerenja i čiji nam je savjet bio potreban i od koristi. Maticu Crnogorsku je uvijek razumijevao kao aristokratsku zajednicu duha koja ispunjava svoj intelektualni zadatak na korist naroda kojemu pripada i za čije dobro radi. I bio je odlučno protiv svake vrste instrumentalizacije u banalne dnevnopolitičke svrhe. Njegovo enciklopedijsko poznavanje crnogorske prošlosti i odanost najsvjetlijim temeljima crnogorskog nacionalnog i kulturnog identiteta za sve nas predstavlja nasljeđe koje je neizbrisivo utkano u način na koji razumijevamo stvarnost i procjenjujemo svoje djelovanje.
snažan je to zalog za budućnost i put kojim treba nastaviti. Njegovoj pjesničkoj i intelektualnoj zaostavštini Matica Crnogorska će posvetiti dužnu pažnju daljim proučavanjem i publikovanjem neobjavljenih stihova. Obaveza je to ne samo prema našem prijatelju, nego u prvom redu prema crnogorskoj kulturi i književnosti. Dragi naš Branko, neka ti je laka crnogorska zemlja koju si uvijek s ljubavlju i časno branio. Neka ti je vječna slava i hvala. San Jovana Kapetana, starcu miliji. U nebo se podiže jezero, kad svatovi zaigraše hate. Igra njemu sokolovo pero, ljepotom je nadvisio svate. Pojavi se od jezera šarka, pa se vije vita i savita. K nebu krenu vranac od ugarka, kad mu šarka pade na kopita. Žabljaka je opasala grada, pa jezikom licka uz bedeme. Gađe zubom vrh mjeseca mlada, što na kuli od žabljaka zrene. Puče munja iz neba vedroga i temelje žabljaka raznese. Osta komad od ćoška jednoga, pa se na njih navi i nadnese. Sinu zemlja na visu jednome, tuđe oko trepće sa granice. Vijemo se u nebu lednome, bez ičega, sami kao ptice. Uvažena porodice, prijatelji, poštovaoci Branka Banjevića, opraštamo se od velikana među ljudima, pjesnicima i rodoljubima. Beskrajna je Crna Gora i njena sloboda, riječi su Branka Banjevića. Takva je Crna Gora jer ima ćerke i sinovi kao što je Banjević sam bio. Banjević je govorio i pisao o moralnim i intelektualnim stubovima na kojima je počivala Crna Gora, preko kojih se na nju i njeno biće nije moglo nasrtati, o onima čija hrabrost nije paradna, a istina nije potkupljiva. Birao je sebi slične, ljude sa osjećajem za čojstvo, dostojanstvene i mudre, odnjegovane u duhu porodičnog vaspitanja i klasičnih društvenih normi, sa kritičkim odnosom prema stvarnosti, a okrenute ka budućnosti. Ako narodu oduzmete kulturu, njega više nema, neumorno je poručivao Banjević. A prvi put se Crna Gora našla u takvoj situaciji 1918. Do tada preživjela je ona i ratove, i gladi, i bolesti. Ali za vrijeme bijelog terora, koje, kako kaže, ništa ljudsko nije obavezivalo, našoj domovini razorene su sve vrijednosti. I kada je izgledalo da nema spasa, opstanak je donijela crnogorska riječ. Samo je crnogorski jezik ostao izvan moći zla. Progovorio je neuništivim bogatstvom i snagom kroz poeziju stvaralaca, čije će pjesme odrediti modernu crnogorsku književnost. Djelo Branka Banjevića, Crnogorska moderna, moralo bi biti obavezna literatura u školama. Uopšte, jezik je velika tema Branka Banjevića. Jezik je čuvao i prenosio sve što se događalo na našem istorijskom putu. To je živa povijest. Zato je i borba za crnogorski jezik bila velika. Sasvim aktuelno zvuče misli i poruke Branka Banjevića izgovorene prije više decenija. On kaže: lijepo su nas bili zauzdali idejama opštosti i obesvijestili do stepena da ne znamo gdje smo ni kuda ćemo.
naše kulturne i naučne institucije, ako ih je bilo, nije su bile naše. One su bile tu da se preimenuje naša istorija, naša kultura, naša umjetnost, da nestanemo u drugo nacionalno biće. Banjević dalje kaže, a priznaćete da nije bilo lako prepoznati te vještu isprepletene mreže, naročito u idejama za koje smo se sami borili, za koje smo strasno davali glave, uvjereni da krčimo put u svjetlu budućnost. Nastavlja. Pravo je čudo da danas, kad se svijet izmijenio, kad su se pravci globalnih interesa preusmjerili, odnos nekih evropskih snaga prema Crnoj Gori se nije promijenio. Zato je naš put u prosperitet otežan i tim reliktom. Zato nama treba više pameti, više vještine, više pametne, a ne bezumne hrabrosti. Treba nam sloge koja podrazumijeva različitosti, a ne različitosti kao razlog za neslogu i razdor. Branko je uvijek bio na braniku crnogorskih vrijednosti. Kao Crnogorka dužna sam i imam čast da podsjetim kako je govorio o pravu i položaju crnogorske žene. Boreći se protiv uvezenih stereotipa da se Crnogorka nalazi u potčinjenom ropskom položaju, navodio je argumente. Činjenicama se dakle branio od falsifikata. Glavni argument opet bili su umjetnost i jezik. Govoreći o kultu smrti u Crnoj Gori, o patrijarhalnom društvu u kome se živi za taj trenutak, što će nam se reći, kad se nad odrom sabiraju sve naše vrijednosti, kad se pita što smo uspjeli, ostajemo li uzor, gdje smo pogriješili, što ostavljamo potomcima, pita Branko Banjević, ko izriče taj sud, moralni i estetski? Žena, kroz tušpalicu. Branko Banjević je govorio da je žena duša crnogorske porodice. Poštovani skupe, ako zaboravimo Branka Banjevića, zaboravili smo sebe. Hvala vam. Riječ gospodara i mitropolita Svetoga Petra na opšte crnogorskom zboru. O Crnogorci. O Crnogorci. Tako vi svega što vi je najmilije. Tako vi ovoga i onoga svijeta. Tako vi duše i obraza. Tako vi jučerašnjice i sjutrašnjice. Tako vi dana današnjega. Tako vi vaše djece. Tako vi neba i mora na njinim rukama. Tako vi dana na njinome licu. Tako vi sunca u njinome glasu. Ne budite tuđa metla i lopata. Ne ližite tuđe šake. Ne obijajte tuđe pragove. Ne dajte se varati. Ne dajte se kupovati. Ne budite tuđa sreća. Vrčite se sebi i svome. Tako vi ljebe i vode. Tako se lako s dušom rastajali. Tako vi zemlje u koju ćete. Ne režite jedan na drugoga. Ne pijte krv jedan drugom. Ne kopajte jamu jedan drugome. Ne radite za svoju pogibiju. Evi sve ponesoše. Evi mozak popiše. Evi strv poginu. Eve iskopaše iz amina, da vi nema ni imena, ni pomena. Pod svoje nebo, na okup oko svoga sunca, o Crnogorci, o Crnogorci. Poštovani skupe, uvažena Brankova familija.
čitan i jedan svijet preselio se u prostore drugih dimenzija sa Brankovom smrću. Branko je bio svestrana i kompleksna ličnost, čiji je um shvatao opšte zakone postojanja po kojima funkcioniše svijet, kako makrokosmos, tako i ovozemaljske manifestacije u prirodi, životu i istoriji. Vidio je sve tragedije, obmane i prevare kroz istoriju, ali je isticao uzlete duha i pobjede nad silama zla, kako u opštim procesima, tako u pregnuću društava i pojedinaca. Govorio je da je put ka dobru moguć samo uz poštovanje moralnog principa, univerzalne zakonodavne niti koja čovjeka spaja i vodi u skladu sa stvaralačkim zakonom svijeta, Božjim promislom. Na tom božanskom putu i uskušenjima realnog života u istorijskim okolnostima isticao je povjesnicu klasične Crne Gore. Neponovljiv primjer u znanoj nam istoriji da grupa ljudi objedinjena u ideji slobode i ljudske dužnosti, boreći se pod devizom neka bude što biti ne može, nepokolebljivo shvata da je svrha ljudskog bitisanja biti čovjek, da je to najveća nagrada i priznanje, jer sve drugo je pretvaranje sebe u sredstvo i poništavanje svoje božanske biti. Zato je u vrhove stvaralaštva stavljao crnogorsku moralnu tradiciju, življenu u realnom vremenu i u konkretnom društvu, poslanice Petra I., narodne tužbalice, a Njegoševo djelo je vidio kao vrh ljudskog stvaralačkog duha. Živi duh naroda i zapretanu iskru života kao odgovor na crnogorske tragedije i zatiranja, samo razrušenje i djelovanje za tuđi interes nalazi u crnogorskoj modernoj poeziji prve polovine 20. vijeka, što je pokazao u svojoj antologiji koja bez sumnje stoji uz najreprezentativnije izbore evropske poezije toga doba. Branko je bio čovjek ogromne erudicije, neko ko je imao dubinsku intuiciju koja mu je omogućavala da vidi iza horizonta ono što će drugi tek sa zakašnjenjem shvatiti. Čovjek osjetljive i ranjive duše koji je se osjećao sa svakim živim stvorom, a koji je oko sebe za mnoge držao auru samoće. Samosvjestan čovjek i stvaralac nužno je sam. Koji zabere taj put mora biti svjestan da predstoji neprestalna borba za odbranu slobode, govorio je. Zato čovjek mora biti oprezan u javnom djelovanju, jer je u stalnoj opasnosti da bude iskorišten kao nečije sredstvo. S druge strane, moralna obaveza čovjeka goni da uvijek na javnom mjestu bude na strani istine, bez obzira na cijenu. To je ljudska obaveza i dug prema precima i potomcima. Sa istančanim osjećanjem, velikim životnim, porodičnim iskustvom svoga naroda u istorijskim mijenjama, on je imao svoj putokaz koji je slijedio. Branko, obdaren fenomenalnim pamćenjem i izuzetnim zapažanjem,
nosio je sa sobom sliku i bit više vremena. Upamtio je još stogodišnjake iz klasične Crne Gore, prijatelje svoga djeda, njihove razgovore i otmenost u ponašanju. Rođen je u atmosferi terora džandarske čizme između dva svjetska rata, sjećao se progona strica Mirka i njegovih drugova koji su se krili kod njih u Tomaševu kulu. Sa zapanjujuće živim observacijama je opisivao rat, okupaciju, ustanak i paljenje porodične kuće. Slike iz partizanskih izbjegličkih zbjegova od Budoša do Sutjeske, pogibije, glad i rđu koja ga je kao i drugu djecu spopadala, izlagao je kao na filmskom platnu. Ali od svega toga najradije je spominjao ljudske postupke koje je upamtio i poštovao bez obzira sa koje bande dolazili. Tako sam više puta slušao kako je neki italijanski vojnik iz kaznene ekspedicije iznio iz njihove kuće koju su palili djedovu sliku i ostavio je na međi van domašaja vatre. Ili o italijanskom vojniku iz mjesnog garnizona koji je donio dio sledovanja njemu, gladnom dječaku, i riskirao da uzme cokule iz vojnog magazina da bi ga obuo. Ali nikad mi nije rekao ime plemenika koji je kaznenu ekspediciju doveo do kuće. Smatrao je da je taj neljudski čin za njega dovoljna kazna, a sramotom ne valja opterećivati potomstvo. Nikad nije govorio ni dojučerašnjim drugovima oca Blaža, koji su poslije njegovog hapšenja Kobne 48. po nečijoj denuncijaciji izbacili cijelu porodicu iz iznajmljenog stana na Golu Ledinu. Tu viđeh novoga čovjeka na djelu. To jutro sretok se prvi put sa svjetlom budućnošću, piše u pjesmi posvećenoj majci i sestrama. Tu sretnu budućnost iskusio opet kao student koji u aferi Đilas proveo dva mjeseca u samici Glavnjače, opet po anonimnoj prijavi. Da se lanac ne prekine, bio je jedan od prvih Crnogoraca izbačenih sa posla u AB revoluciji 89. Odjeci Brankovog ogromnog životnog iskustva, spoznaje, razmišljanja, životnih principa i emocionalnih stanja zapisano ću u njegovoj poeziji, pa i ovoj crnogorskoj unutrašnjoj okupaciji i razoru. Posta smo obični tuđi psi. Za tuđi interes se gine i zebe. Uspješe, to više nijesmo mi. Poslije svih borbi za slobodu, osta smo bez sebe. Spas od takve stvarnosti vidio je u poeziji. Ona čuva smisao i tajnu života. Ona je viša pravda, vrijeme i prostori koji su ostali van nje ne postoje, kao da je nikad ni bilo, govorio mi je. Poezija je manifestacija stvaralačkog duha svijeta, živa klica koja sadrži šifru vječnosti, kod samoodržanja koji se iznova aktivira u novim pokoljenjima i uspostavlja komunikaciju sa njima. Stvaralaštvo je rezultat duboko proživljenog ličnog iskustva i spoznaje
Sloboda je temelj njegove egzistencije i uslov kreacije i on je, kao maloko, istakao taj princip kao zastavu čovjeka i pesnika. Zato je osjetio nadmoć dobrovoljnog izgnanstva Dante prograni s Firence koji pjeva: ako ne postoji put časti, eto vam rada, ja mogu biti bilo gdje, gledati nebo i zvijezde. Snagu dijelu daje ljudski integritet autora. Čovjek u svakoj prilici mora biti čovjek. Sa riječju u kojoj živiš i poginje, i možeš da pogineš, kaže. Čovjek nema izbora. Ako je čovjek, mora ostati vjeran svojoj biti, djelovati po nalogu moralnog imperativa. Ko je posvećen traganju za ljudskošću, ničeg se ne boji. I nikad. Laž, prevara i zlo strecaju od njega. Život i djelo Branka Banjevića su taj svjetionik za orijentaciju budućim generacijama. Poštovani, dugo sam se kolebao kako završiti ovo sjećanje na višedecenijsko druženje sa dragim prijateljem. I onda, prelistavajući njegov izbor iz vlastitog stvaralaštva, zaustavio sam se na pjesmi Paprati, posveta rodnom kraju, gdje je čelom prvi put dotakao zemlju početkom aprila 33. Udahnuo proljetni vazduh sa mirisom pitomih trava, kamena ugrijanog na suncu i zemlje koja je bujala novim ciklusom rađanja i rasta. Ali ovo je pjesma o prolaznosti elegičnog tona, pjesma mirnog sutona i svijesti u neumjetnim mjenama kao isticanje pješčanog sata koji najavljuje svemu kraj, pa i našim ovozemaljskim životima. Tako pjesma glasi: tišina kamen u nit prede, u jezik sam na sebe sveden, u strug trave, u zuj ose, što iznad oka nadnio se, u mlado nebo, u lišta, u kućišta i pepelišta, u lišće, loze i podzide, u put kojim se sad ne ide, u dan koji se nekud sprema, u njemu, u njega koji više nema, i glas koji se i ne čuje, ali u meni odjekuje. U tanku struju prolaznosti, koja se evo nama gosti, jer mi smo na red, mi smo sada lišće što treba da opada. Slava. Zahvaljujem svima na prisustvu u ime organizatora komemoracije i naravno porodici Savčešće.